Lijepi pozdrav iz studija Glas Amerike na početku ovoga radnog tjedna. Ja sam Ivica Puljić. Američki kongres nakon izbora nastavlja sa zasjedanjem. Jedna od vrućih i najzanimljivijih tema ratifikacija nuklearnog sporazuma s Rusijom. Američki predsjednik Barack Obama izjavio je da je prilično optimističan da će se do isteka mandata sadašnjeg saziva Kongresa ishoditi ratifikacija novog ugovora o smanjenju nuklearnog naoružanja s Rusijom. Državna tajnica Hillary Clinton te ministar obrane Robert Gates potpisali su istodobno zajednički članak u dnevniku Washington Post kojim traže da zastupnici ratificiraju tekst. Novi ugovor START zaslužuje brzo ratifikaciju. Naša nacionalna sigurnost ovisi o tome, poručuje Hillary Clinton i Robert Gates, te dodaju da će novi START omogućiti postavljanje temelja za buduća smanjenja taktičkog nuklearnog naoružanja. Predsjednik Obama se žuri s ratifikacijom sporazuma prije nego što novi saziv Kongresa, nakon izbora u studenome, na kojima su njegovi demokrati pretrpjeli težak poraz, održi konstitutivnu sjednicu u siječnju. Američki senat mora sporazum ratificirati s dvotrećinskom većinom, a republikanci izražavaju zabrinutost glede ograničavanja američkog obrambenog raketnog arsenala te oko ograničene modernizacije nuklearnog oružja. Posebni američki izaslanik za Afganistan i Pakistan Richard Holbrooke kaže da će Sjedinjene države predstaviti prijelazni plan za Afganistan na samitu NATO saveza u Lisabonu krajem ovog tjedna. Gospodin Holbrooke je izjavio da je samit prekretnica za američku politiku u Afganistanu, te da se američka borbena misija neće okončati do 2014. godine, ali da će se vojnici početi povlačiti u srpnju iduće godine. U međuvremenu je došlo do javnog neslaganja između predsjednika Afganistana Hamida Karzaija i zapovjednika američkih NATO snaga u toj zemlji generala Davida Petraeusa. Washington Post navodi da je general Petraeus izrazio čuđenje i razočarenje glede komentara afganistanskog predsjednika, koji je za iste novine izjavio kako želi da Sjedinjene države smanje intenzitet svojih vojnih operacija, te da američki utjecaj bude manje vidljiv u samom Afganistanu. Predsjednik Karzai je naglasio kako želi da američki vojnici obustave noćne akcije, za koje kaže da ljute Afganistance, te da bi se zbog toga neki ljudi mogli pridružiti talibanima. A od događaja na terenu izdvojimo današnji raketni napad pobunjenika na američku vojnu bazu u pokrajini Kuna. Posljedica napada bio je veliki požar, navode predstavnici snaga NATO saveza. Žene koje imaju stresan posao imaju 40% viši rizik za srčani ili moždani udar ili začepljenje arterija od onih koji su na poslu opuštenije. Znanstvenici su analizirali stres na poslu kod 17,5 tisuća zdravih žena tijekom 10 godina. Pod stresnim radnim mjestom autori podrazumijevaju zahtjevno radno mjesto s malo ili bez ovlaštenja, bez mogućnosti izražavanja kreativnosti ili talenata. Nesigurnost u zadržavanju radnog mjesta povezana je s višim rizikom od kardiovaskularnih problema poput visokog krvnog tlaka, povišenog kolesterola i prekomjerne težine. Doctors and nurses to treat an influx of severe not enough to go around. How would hospitals ration scarce resources? U nastavku NBA liga iznenađenje. Phoenix Sunsi su sa 121-116 u sred Staples centra pobijedili domaće LA Lakers-e. Sunsi su do pobjede stigli prvenstveno zahvaljujući sjajnom šutiranju trica, pogodili su čak 22 od 40 pokušaja, što je drugi najveći broj trica koje je pogodila neka momčad u povijesti NBA lige. Rekord drži Orlando Magic, 23 trica iz siječnja 2009. Najbolji u sastavu Sunsa bio je Jason Richardson, 35 koševa, od toga 7 trica. Odličan je bio Steve Nash, koji je imao 21 poen, 13 asistencija, a Channing Frye 20 pogodaka za pobjednike. Lakersima nije bio dovoljan niti sjajan učinak njihovog najboljeg trojca. Pau Gasol je postigao 28 koševa od 17 skokova, Kobe Bryant je postigao 25 poena uz 14 asistencija, 9 skokova, a Lamar Odom 22 poena, 11 skokova. San Antonio Spursi su u svom 9. nastupu ostvarili 8. pobjedu svladavši kao gosti u Oklahoma City Thunder 117-104. Tony Parker iz 24 koša bio najefikasniji kod Spursa, a Kevin Durant 23 pogotka kod domaćina. NBA liga se tek zahuktava, tako da ćemo o košarci mnogo puta još govoriti. Hvala vam, vidimo se sutra. Doviđenja.